Iz Tuzle vas vodimo u grad Kotor Varoš koji je dio entiteta Republike Srpske. Rezultati povratka prognanih i raseljenih Hrvata na tom su području vrlo slabi. Malobrojni povratnici i predstavnici Katoličke crkve kažu da za to nisu ni stvoreni uvjeti. Proces je kasno krenuo, a obnovu i održivi povratak često su opstruirale i lokalne vlasti. U Kotor Varošu je naš novinar Vjeko Hudolin. Dobar dan, kolega Hudolin. Recite nam što je novo u tom dijelu Bosne i Hercegovine. Dobar dan. Po prvi put u ovoj našoj emisiji javljamo se iz Kotoru Varoša, grada u entitetu Republike Srpske, 30 km jugoistočno od Banja Luke. Do rata u tom gradu i okolici živjelo je 10.700 Hrvata ili 29% od ukupnog stanovništva. Nakon etničkog čišćenja na području te općine živi samo oko 250 Hrvata. Dakle, ni ovdje se nije dogodio pravi povratak. Kako žive Hrvati na tim prostorima Bosne i Hercegovine i imali nade u veći povratak? Pogledajmo prilog. Ovo su slike spaljenih, razorenih, opustošenih i praznih sela u Kotorvaroškom kraju. U njima su Hrvati do rata bili većinsko stanovništvo. Spomen obilježje ispred župne crkve podsjeća na 525 Hrvata stradalih u Drugom svjetskom ratu, ali i na stradale branitelje i civile u proteklom ratu. U nepuna 4 mjeseca u ljeto 1992. 174 Hrvata su poginula i ubijena u ovom kraju, a sav hrvatski narod je doživio teški egzodus stradanja i ubijanja. Nažalost, od 10.700 Hrvata koji su živjeli u Kotorvaroškom kraju, sada ih je samo oko 250. Među njima malo i to uglavnom starih povratnika. Pa da ima baš neki povratak, uglavnom, baš masovno nema. Pojedinačno ima. Uglavnom ljudi dolaze čiste i sređuju i tako to, preuređuju svoje i tako to. I vjerujte da je najveći problem obnova, gdje je puno porušenih, od 1200 porušenih objekata, samo oko 100 je obnovljeno do sada. Na slab povratak ponajviše je utjecalo to što je proces obnove kasno započeo, što je to, kako ocjenjuju kotorvaroški Hrvati, stalno netko opstruirao. S druge strane, same vlasti cijelog ovoga entiteta nisu nikad bile blagonaklone povratnicima, jer su smatrale da im se nešto oduzima od onoga što su obećavale onima koji su ovaj narod protjerale. Godine su prolazile, a vraćali su se samo najhrabriji i najuporniji. A među njima su i braća Stipo, Ivan i Mile Marić, koji su napravili pravi gospodarski podvig. U svom rodnom kraju, naselju Šibovi, prije 7 godina podignuli su suvremenu tvornicu koja zapošljava 112 uglavnom mladih ljudi. Radimo pretežno za autoindustriju, 95% ide izvoza za Njemačku, Austriju, Švicarsku, Francusku i vanjsko tržište. Kako ste se odlučili da upravo se vratite ovdje u Kotorvaroš? Pa čisto da se ne zaboravi u rodno mjesto, malo. Da se investira ovdje, da i pokaže da ima života i u našem kraju. Općinski načelnik zadovoljan je gospodarskim oporavkom Kotorvaroša, ali svjestan je, kaže, i najvećeg problema raseljenih Hrvata, obnove njihovih kuća. U čemu im općina ne može pomoći? Očekujemo u ovoj godini da se krene 10 kuća, a u saradnji sa OPEK-om, odnosno fondom OPEK-a i regionalnog povratka. Mi očekujemo i sad ovaj regionalni program stambeni da će nam stvarno tu pomoć do sada da se ljudi obnovi imovinu i da se mogu vratiti. Prijavilo se po mojoj evidenciji 385 ovoga domaćinstava. I mi pozivamo ovim putem sve ljude da se obrate za pomoć. U općini Kotor Varoš kažu da će se u međuvremenu ostvariti neki projekti vodoopskrbe, izgradnje putova i elektrifikacije sela u koje se žele vratiti Hrvati. No bez veće pomoći entitetskih državnih vlasti i međunarodne zajednice teško je očekivati da će uskoro biti masovnije.